Nakon što je nedavno ulogom u opereti Šišmiš u Varaždinskom HNK-u privela svoje obrazovanje na muzičkoj akademiji u Zagrebu pred kraj, mlada varaždinska sopranistica Irma Dragičević ovu će godinu završiti samostalnim projektom, božičnim koncertom dan prije badnjaka u Varaždinskom kazalištu. Onako kako sam ja to nekako zamislila, to će biti jedan hollywoodski božić sa onim tradicionalnim božičnim pjesmama, ali u nekom novom ruhu. Znači nešto novo, i nešto interesantnije. Nije ona klasična postava za koncert. Na koncertu je gost, evo, sredna sam da mogu imati jednog takvog velikog gosta, mladi bariton, hrvatski Leon Košević, koji pjeva po opernim scenama diljem svijeta, diljem Europe i drago mi je što je našao vremena da ono taj dan dođe na moj koncert i uveliča cijelu tu predstavu. U sam, naravno, u samo Kleona Koševića tu je uh, Acoustic Project koji je predvođen sa Filipom Đudom i Dubrovkom Palanovićem. To su jedna sredna imena koja se zbilja, ono, s stalno sviraju i Zapravo su sa svim najvećim glazbenicima hrvatske scene, a i šire. Irma najavljuje kako koncert kojeg priprema sa svojim gostima neće biti klasičan božićni koncert, već će donijeti poznate skladbe od Beća do Hollywooda s novim aranžmanima i biti pravi spoj mladih i iskusnih glazbenika i umjetnika. Sudjeluju i cure sa ttf iz Zagreba koji rade ukrese, plakat, jedna moja kolegica, Sara Tako da sam napravila jedan spoj mladog i starog gdje ljudi koji su tek krenuli u taj biznis, koji su na samom početku mogu dati dat sebi do važnosti i do izražaja, gdje sam spojila ljude koji već jako dugo pjevaju na sceni. Tako da je to spoj mladog i starog uvijek nekako dobro izađe. Podršku Irminom glazbenom projektu dali su uz kazalište igrat Varaždin te koncertni ured Varaždin, a prema riječima intendantice Varaždinskog HNK Jasne Jakovljević, u novoj će godini kazalište još više otvoriti svoja vrata mladim glazbenicima i glazbenicima koji su upravo iz Varaždina krenuli na svoj glazbeni put širom Europe i svijeta. Među njima zasigurno će pronaći svoje mjesto i Irma koja nakon božićnog koncerta u kojem potpisuje njegovu produkciju nastavlja svoju glazbenu karijeru u omiljenom spoju operete i klasike. To je jedna moja želja opereta musical. Nešto što varira između pop glazbe i klasične glazbe, tako da nisam samo direktno u jednom ili u drugom. Jer vjerujte mi, danas kad ste umjetnik, morate zbilja biti sve strani i raditi sve da bi uspjeli jer je jako puno pjevača na sceni, ne samo na sceni Hrvatskoj, nego diljem svijeta. I ako ste unikatni, radite nešto posebno i radite ono dobro i sa veseljem onda se to uvijek prepozna. S konferencije za nominare u Varaždinskom kazalištu poručeno je kako će ulaznice za bođišni koncert osmišljen po uzoru na slična događanja u velikim opernim kućama Europe zasigurno biti i odličan blagdanski poklon. Nabaviti se mogu na blagajni Varaždinskog hajnka.